Učiteljica skine pogled s dnevnika u koji je nešto zapisivala. Djeco, vi znate da danas imamo sve manje zelenih površina, a one nam znače život. Šume nam znače život. Sa žaljenjem vam moram reći da se gradske vlasti spremaju dopustiti iskrčiti našu šumu. Maksove se oči rašire, srce mu uzlupa. Na mjestu naše šume planiraju izgraditi stambene zgrade s parkiralištima i tvornicu čipova. Dječji žamor zapljušti učionicom. Mislim da bi morali, nastavi učiteljica, lupkajući naliperom da se djeca umire, nešto poduzeti. Razgovarajte sa roditeljima, možda i oni mogu pomoći, a mi ćemo u subotu ujutro organizirati prosvjedbe protiv uništenja naše šume. Mogu nam se pridružiti i roditelji, donesite kistove i boje, papire i vrpce i smislite što bi mogli napisati na transparentima. To je najmanje što možemo učiniti za spas naše šume.